će u ime Kluba zastupnika HRID govoriti uvažena kolegica Irena Petrijevčanin Vuksanović. Izvolite. Hvala poštovani predsjedniče, poštovane kolegice i kolege. Ja ću odmah reći da ćemo podržati ovo izvješće iako ima dosta problema koje smo sada čuli. U ovom izlaganju trebam zapravo izdvojiti najvažnije. Jedan problem koji je ovdje najbitniji je upravljanje. Kao što znamo 2017. stižu velike kamate na kredite što će zahtijevati zapravo drastične rezove, a ti rezovi će obuhvatiti naravno i ustanove u kulturi. A kao što znamo već nekoliko godina uzastopce smanjivana su sredstva tim ustanovama u kulturi. Tako da dobar dio njih zapravo i nije solventan. Kao što znamo da bi se prijavili na EU fondove ustanove moraju biti solventne, dakle ne mogu biti u minusu. Ono što me šokiralo kad sam počela raditi u javnoj upravi je da nema normalne komunikacije između srodnih institucija, recimo između resornog ministarstva i pojedinih ustanova. Moje iskustvo je da je apsurdno, ali je često lakše doći do ministra Nizozemske ili do Njemačke nego do resornog ministra. Tim više situacija zna biti apsurdna ako je ravnatelj ustanove iz jedne političke opcije, a resorni ministar je iz druge, što se također često događa. Te institucije su nešto što se u politici uglavnom smatra marginalnim pitanjem i uglavnom ih se vlast sjeti kad treba obilježiti neku značajniju obljetnicu ili kad treba otvoriti nekakvu izložbu. Jer ustanove u kulturi zapravo i nisu profitabilne. Zadnjih par godina radila sam u jednoj ustanovi poslove informatizacije i ta bi ustanova trebala imati velik značaj i u akademskoj i u sveučilišnoj i u zajednici kulture i nazivaju ju takozvanim hramom kulture. Mogu reći koje je moje iskustvo iz prve ruke. Ima dosta unutrašnjih problema, naravno ima i problema prema van. Kad govorimo o problemima konkretno Nacionalne i sveučilišne knjižnice u Zagrebu, problemi i drugih ustanova u kulturi su toliko slični ovim problemima da kad govorimo o jednoj ustanovi u kulturi može se reći da govorim o svim ustanovama u kulturi. Ima dosta problema, ali moram se fokusirati zbog ograničenog vremena samo na određene. Kad neko dođe izvana kao ja u ustanovu u kulturi i općenito u javnu upravu, brzo shvati, da se metaforički izrazim, da se nalazi u jednom klupku koje se samo još više umotava umjesto da se pojednostavljuje. Dakle, uglavnom se radi po principu da se poslovi mrve u najsitnije detalje. Pišu se silna izvješća, dopisi, onda se sve to urudžbira ukratko. Umjesto da se pojednostavljuje, dosta toga se komplicira. A imate još problem da budući da se uprava tih ustanova imenuje na politički mandat od 4 godine, često je situacija takva da je jedan od unutrašnjih problema i taj da su podređeni upravi često bolje školovanje, imaju veća znanja i vještine, stručniji od samog rukovodstva koje je politički imenovano i također i tu dolazi do sudara. Vidimo da se ustanove financiraju iz proračuna, tek neznatni dio su vlastita sredstva. I zato danas kad se govori o uštedama, rekla sam u prvoj rečenici da 2017. dolaze kamate, još će se više rezati sredstva za te ustanove, razmišljamo kako uštediti, razmišljamo kako učiniti te ustanove solventnima. Informatizacija je nešto što je danas jako aktualno, a kad kažemo riječ informatizacija već u drugoj rečenici čujemo to je jako skupo, to puno košta i tako dalje. No to nije točno i to ne mora biti točno. Padaju mi na pamet cifre, 12 milijuna kuna za softver za Ministarstvo zdravstva, ako se ne varam, 25 milijuna kuna za nekakvi softver, objedinjene podatke itd., itd. Treba jasno reći da upravljanje informatizacijom i općenito upravljanje ustanovama u kulturi nije dobro. Neću generalizirati, ne volim generalizirati, ali pojedini slučajevi zapravo potkrepljuju ove moje rečenice. Novac se troši kao da ga ima na pretek, umjesto da se koriste racionalnija rješenja. A racionalnijih rješenja ima itekako puno i ne treba otkrivati toplu vodu. Konkretno kad govorimo o informatizaciji koja je danas jedan od najvažnijih segmenata ustanova u kulturi.
Informatički projekti koji uključuju digitalizaciju, a digitalizacija kulturne i povijesne baštine je nešto što je danas nešto što je dio temeljnog poslovanja ustanova u kulturi, provodi se na način da svaka ustanova radi za sebe. U svakom ministarstvu ili ustanovi vi imate odjel za informatičke tehnologije, ali taj odjel radi zapravo marginalne poslove. Sve aplikacije se naručuju od onih najosnovnijih do složenijih, prema mojim informacijama 97% toga je naručeno od vanjskih tvrtki. A što je apsurdno, dakle to se plaća iz državnog proračuna. Imate situaciju da je naručena jedna aplikacija, recimo za ne znam, digitalizaciju časopisa, knjiga, slika, karata, nije bitno. Ta aplikacija je uredno plaćena novcem iz državnog proračuna i sad vi trebate doradu te aplikacije u nekom sitnom detalju. To se naravno dodatno plaća vanjskoj firmi, opet novcem iz državnog proračuna. I tako cifra stalno raste i raste i to nisu neznatne cifre. To zna biti i do 250-300 tisuća kuna i zapravo stvara se jedan jako skup ovisnički odnos ustanove sa tom vanjskom tvrtkom. Trenutačno prema mojim informacijama ima otprilike, pa da ne kažem krivo, ali barem 20-ak ustanova u kojima stoje važni projekti digitalizacije, kulturne i povijesne baštine, baš iz razloga jer su sklapani takvi, možemo reći, štetni ugovori s vanjskim tvrtkama. Naravno da treba digitalizirati kulturnu i povijesnu baštinu i to niko ne spori, ali ja se pitam zašto se ide na ruku privatnim tvrtkama, a troši se državni novac. Je li to kvalitetno upravljanje? Pa naravno da nije. Pitam se samo je li šteta nanesena iz neznanja ili je šteta nanesena možda iz nekih drugih, puno gorih razloga. Jedan također bitan problem je da je informatičar u javnoj ustanovi, iako ima svoj odjel, daleko manje plaćen od informatičara koji je programer u privatnoj tvrtci, tako da nastaje sve više negativna selekcija i naravno da jača potreba za angažmanom tih vanjskih tvrtki, a to naravno košta. Europska komisija već dulje vrijeme upozorava da je upravljanje informatizacijom i općenito upravljanje u javnoj upravi i ustanovama u kulturi koje spadaju tu, dakle jako loše i daleko ispod europskog prosjeka. Umjesto da recimo knjižnice i muzeji mogu razmjenjivati međusobno tu digitalnu građu, što im je danas jedno od temeljnih poslovanja, svatko radi za sebe na sljedeći način. Vi bi u normalnim okolnostima kad recimo upišete Miroslav Krleža u neku aplikaciju, u tražilicu, u nekakav jedinstveni objedinjeni info pult, trebali dobiti od Miroslava Krleže sve na jednom mjestu. Dakle, digitaliziranu knjigu, stare novine, časopis, rukopis, nekakav članak, čak fotografiju njegove biste ako se nalazi negdje i ona je digitalizirana. Dakle, to je sve na jednom mjestu i to tako rade države gdje se dobro upravlja. Zašto je kod nas ovako? To su pitanja na koja bih ja voljela čuti odgovore. Europska komisija, dakle još od sredine 90-ih uporno apelira da se koristi jedinstvena platforma koja ovo omogućuje što sam rekla, da se koriste otvoreni standardi, da se koristi softver otvorenog koda umjesto tog vlasničkog softvera koji stvara robovlasnički odnos prema vanjskoj firmi. I onda se ne bi događala situacija da ste vi zapravo ovisni stalno o tim vanjskim tvrtkama. Ja se pitam hoće li se netko konačno, a tu mislim i na novu ministricu uprave, pa i još na neke ministre, početi brinuti o efikasnom trošenju novca u ovom smislu i o sistematičnoj organizaciji poslova. Nažalost, moje iskustvo je da zapravo postoji puno predrasuda i o otvorenim standardima i o softveru otvorenog koda. I tu bi rekla da je zaista sve iz neznanja. Rekla sam da Europska komisija ulaže velike napore u edukaciju zemalja, ali možda ne znate da je doneseno preko 50-ak dokumenata. Zadnja rezolucija Europskog parlamenta je bila da javne uprave i sve institucije, to je bilo u studenom 2015. Sustavno trebaju preći na softver otvorenog koda. Naravno, tu svaka zemlja ima slobodu odlučivanja i zato smo mi u ovoj situaciji. Čini mi se da je prošli mjesec, 20. siječnja je francuski parlament izglasovao da softver otvorenog koda uđe u zakonodavstvo
I mislim, a inače Francuska ima već dosta ministarstava i jako je napredna po ovom pitanju, i gospodarstvo i financije i žandarmerija, oni isključivo koriste ovu opciju. Danska je još 2002. podnijela izvješće da ako bi javni sektor prešao na otvorene standarde i software otvorenog koda umjesto ovog vlasničkog odnosa bi uštedili 500 milijuna eura samo za 4 godine. Mislim da to dovoljno govori. Ja bih mogla sad još dugo nabrajati argumente zašto bi naše javne ustanove i općenito naravno ustanove u kulturi trebale ići ovim putem. Zato bih htjela da ovo izvješće koje govori o teškom financijskom stanju naših ustanova u kulturi, ali i o neefikasnom trošenju novca, o lošem upravljanju, zapravo bude podstreh da neko razmisli da naše ustanove krenu ovim putem. Ja bih rekla da je sad stvarno zadnji vlak, jer kad stignu ove kamate 2017. Neke ustanove zaista će biti na rubu egzistencije. Zahvaljujem. Hvala lijepa. Imamo jednu repliku uvaženog zastupnika Darka Parića. Izvolite. Zahvaljujem gospodine predsjedniče. Naime, kolegice, kad ste govorili o rascjepkanosti državnog sustava u kulturi po pojmu informatizacije, mislim da ste jednim najvećim dijelom definitivno bili u pravu. I to je problem koji nije samo problem u ustanovama u kulturi nego i mnogim drugom dijelu državnog aparata. Ja ću samo podsjetiti da je jedan dobar iskorak u cijelom tom pogledu napravljen u sustavu javne uprave u dijelu elektroničkih usluga, odnosno elektroničkih usluga za građane, gdje su se po prvi put u zadnjih nekoliko godina objedinili manje-više svi bitni informacijski sustavi kako bi na jednom mjestu konačno građani Republike Hrvatske mogli dobiti elektroničke usluge koje do tada su uistinu bile nemoguće ih dobiti preko interneta. Tako da vas mogu podsjetiti, danas građani Republike Hrvatske mogu dobiti recimo rodni list ili domovnicu na internetu bilo gdje u svijetu, dok su do prije par sitnih godina morali putovati autima i već kako po Hrvatskoj da bi isto to napravili. Za to je zaslužen u principu jedan sustavan pristup cijeloj toj priči i na kraju sam projekt e-građani koji je sve to na nekakvoj aplikativnoj razini objedinio. Mislim da je to dobar put i za ovaj dio u kulturi, s tim da bi tu trebalo puno ispuniti nekakvih pretpostavki. I još jedan komentar vezano uz otvoreni kod. Apsolutno implementaciju upotrebu otvorenog koda podržavam ja osobno kao zastupnik i struka isto tako. Međutim, tu se isto tako otvara jako puno otvorenih pitanja, kao što su kompetencije ljudi za koje ste i sami rekli koji rade u državnoj upravi, kojih u ovom momentu nemamo. Tako da upotreba samog otvorenog koda u državi i javnoj upravi nije baš totalno jednostavna na način da samo uzmemo i to je to. Mislim da treba puno predradnji učiniti da bi mogli uopće raditi na takav način, kao što je edukacija i zapošljavanje ljudi koji će u principu moći suportati, hendlati kompletan taj dio oko otvorenog koda. I dok god tako nešto u državi, evo završavam, dok god tako nešto u državi i upravi ne napravimo, bojim se da će priča oko otvorenog koda uvijek biti na neki način na floskulama kako nam je potrebno, da ćemo biti daleko od realnih situacija da to zbilja možemo napraviti. Hvala lijepa. Odgovorit će uvažena zastupnica Irena Petrijevčanin Vuksanović. Ja se slažem da je napravljeno nešto po tom pitanju, dapače pozdravljam taj projekt e-građani, to je po uzoru na britanski model. Međutim, ne stoji ova opaska koju ste rekli da oko otvorenog koda stvari moraju ostati floskula. Da je bilo političke volje zaista za sustavnu primjenu, to je moglo biti implementirano jer unazad 90. godina stalno dolaze inputi iz Europske komisije, iz Europskog parlamenta u tom smislu. 2010. koliko znam Europska komisija je objavila smjernice za nabavu softvera otvorenog koda u javnoj upravi, a to znači jedan sveobuhvatni dokument koji uključuje sve aspekte i tehničke i pravne i financijske. Dakle, samo je trebalo organizirati to u izvršnoj vlasti, bilo kroz Ministarstvo uprave, bilo kroz nekakve radne grupe. Nije točno da u našoj javnoj upravi nema dovoljno stručnih kadrova. Ja mogu odgovorno tvrdim da ima i po tom pitanju sporadično je rađeno negdje, međutim to nije dakle objedinjeno. A odgovornost zašto to nije objedinjeno i zašto nije bolje organizirano je uvijek na izvršnoj vlasti i na resornim ministarstvima.
2009. godine je osnovano Ministarstvo uprave po hitnoj proceduri, koliko znam baš zato što je Europska komisija prigovarala, i to su bili ozbiljni prigovori, da javna uprava nije dobro organizirana i da je informatizacija nedostatna i neadekvatna. Hvala. Hvala.